I čao smo ljudi, došli u novu epizodu na mom kanalu. Danas igramo Foothead sa malom izmenjom. Danas tu radimo sa Foothead 2016. Što je odlično. Ok. I sada sam odlučio da ja pravim ovako jedan tim od Bundeslige i to ćemo sada krenuti. Idemo sa golmanom, naravno tu će ići Neuer. Ovdje Neuer nema nikakve bolje kartice, zato što nije još upgradeovan. Ovdje će nam igrati Hummels i Boateng, naravno. Hummels i Boateng. Evo ga, još jedan Boateng. Na desnom beku će igrati Pišček. Ne znam tačno kako se piše, valjda pisu, nešto tako. Pišček, na crna će mi ići, na jednog crna će mi ići Gece. Samo sekund. Gece. I ljudi, izvinite što nije bilo odavno videa, imao sam obaveza oko škole i nisam mogao da snimam, ali evo došlo i vrijeme za snimanje. Ovdje će nam ići, koga bi mogu staviti? Tu igra Sahin. Da li će dobro biti ako nam tu igra novi Sahin? Dobro, možda će nam lijevo igrati Rice. Ok, ovdje Lewandowski. I desno naravno će igrati Arjen Robben. Sad, hoće biti ovako ovdje. Ovako će biti definitivno bolje. Ne, tako. Ovako ćemo pak postaviti i to je bilo to za ovaj Squad Builder, Bundesliga Squad Builder. I mi se vidimo u sljedećim videima. Ćao!